U nastavku dnevnika prelazimo na aktualne stranačke aktivnosti iz općine Čeping, gdje je službeno i svečano predstavljanje svojih kandidata za svibanjske lokalne izbore održalo vodstvo Hrvatske seljačke stranke. Nositelj HSS-ove liste za općinu Čepina na skorašnjim lokalnim izborima bit će novi stari načelnik Dražen Tonkovac. Proteklih čak 16 godina glavni nositelj izvršne vlasti u općini Čepin bila je Hrvatska seljačka stranka, odnosno njeni istaknuti članovi koji su posebice u posljednje 4 godine značajno podigli životni standard Čepinčana. U ispunjenom lovačkom domu u Čepinu potvrdilo se kako je HSS, kao najstarija hrvatska politička stranka, bio i ostao utvrda izvorne radičevske ideje u Osječko-baranjskoj županiji. HSS u općini Čepin već 16 godina vlada svoje bez ikakvih problema, nikad nismo imali nekih većih problema. Unazad ovih zadnjih nadolaska ovih lokalnih izbora gdje su neki iskočili, ali to nije pomrsilo i nije napravilo štetu nikakvu HSS-u. HSS ide svojim tijekom dalje. HSS je utvrda Osječko-baranjske županije, čak mogu reći da je utvrda na državnoj razini u Republike Hrvatske. Očekujemo sigurnu pobjedu ovdje Dražena Tonkovca kao kandidata za načelnika, dva zamjenika načelnika i lista da osvoji bar 50% sigurnih vijećnika. Nakon velikih devijacija unutar Hrvatske seljačke stranke na nivou Republike Hrvatske, kako na nivou Republike Hrvatske, tako i unutar naše organizacije, konačno sve je sjelo na svoje mjesto. Uspjeli smo se konsolidirati, barem mi ovdje u općini Čepin. Imamo novu predsjednicu, gospođu Kalajđić. Izglasali smo listu za vijeće, izglasali smo zamjenike i danas objavljujemo kandidaturu mene kao kandidata za načelnika, mog dosadašnjeg zamjenika, gospodina Ivana Žeravicu i gospođu Mateju Kalajđić. Načelnik općine Čepin Dražen Tonkovac nositelj je liste HSS-a za lokalne izbore na kojoj je među 17 kandidata na listi čak 40% žena. Za mjesta zamjenika načelnika kandidati su mladi, obrazovani i već dokazani ekonomski stručnjaci, posebice za apliciranje projekata prema europskim fondovima. Moja cijela obitelj je u HSS-u, znači već dugi niz godina. Bavimo se poljoprivredom, tako da mislim da je logično da budem ja dio HSS-a. Ova ekipa koja je u općini trenutno, prepoznala sam njihov rad, jako su dobri. Puno projekata su ostvarili, puno projekata planiraju, tako da vidim se u tome, vidim se s njima. Nastavljamo naravno se i dalje sa kandidaturom i sa vjerom u pobjedu. HSS je preuzeo mandat prije 4 godine i ova ekipa preuzela općinu sa određenim problemima, bez konkretnih projekata, sa dugovima i mi smo danas jedna općina koja prednjači u broju prijavljenih projekata, u broju projekata koje se pripremaju i u financijskoj stabilizaciji, odnosno i stanju proračuna. Želim naglasiti da je i dalje naš program kroz ove 4 godine će biti razvojni kao što bi u protekle 4 godine, te da ćemo napraviti brojne projekte na ponos svih Čepinaca. Napustio nas je, kao što svi znaju, dosadašnji predsjednik, otišao je nekim svojim putom. Hvala Bogu, svi ljudi, svi članovi stranke, ima nas oko 170, gotovo su svi ostali u stranci. Znači, vidi se naša ozbiljnost, naš rad i naš trud u ovih posljednje 4 godine koji smo ulagali u samu općinu, a kako u općinu, tako i u stranku. Ne treba sumnjati kako je ova iskusna ali obnovljena rukovodstvena ekipa spremna izvesti općinu Čepina još napredniji put gospodarskog i društvenog napretka.